Hej ljudi, evo mene opet nakon dužeg vremena. Danas ću vam pripremiti tart od jabuka sa karamelom i crumblom. Ova kombinacija perfektna je za ovo jesensko doba. Pa da počnemo. Na dasci za rezanje pritiskam mahunu vanilije i sa nožem režem uzduž vanilije i onda pomoću noža vadim zrna vanilije. Zrna vanilije stavljam odmah u lonac. U lonac stavljam 204 g vrhnje za šlag, cijelu smjes zagrijem do vrenja. U međuvremenu stavljam 45 g bijele čokolade u veću zdjelu. Zagrijeno vrhnje mičem sa vatre, umutim pripremljenu želatinu u vruće vrhnje i miješam sve dok se želatina ne otopi. Bez miješanja lagano izlijem vruće vrhnje preko čokolade. Kratko vrijeme ostavim, zatim miješam sve dok se čokolada ne otopi i smjesa ne postane lagana. Pokrijem sa plastičnom folijom tako da bi se spriječilo stvaranje kožice. Pripremljeni ganaš stavljam u hladnjak na par sati da se ohladi. Slatko prhko tijesto. U mikser stavljam 130 g maslaca i miksam kratko na maloj brzini dok ne postane kremasto. Isključujem mikser i dodajem 90 g šećera u prahu i 1 g soli. Pomoću silikonske lopatice poslužem maslaca stjenka posude. Ponovno uključujem mikser i miksam dok se šećer ne udini sa maslacem. Dodajem jedno jaje veličine M i miksam dok se jaje ne poveže u homogenu smjesu. Po potrebi tu i tamo postružem. Za tijesto bitno je da su svi sastojci budu sobne temperature jer se na taj način maslac lakše izmiksa, a jaje povežu u jednu emulziju. Na kraju dodajem 240 g bijeloga brašna, 30 g mljevenih badena i ponovno uključujem mikser. Kratko mijesim dok se sastojci ne povežu u jednu smjesu. Tijesto bi trebalo biti mekano i kremasto. To je vrsta tijesta u kojem se ne stvara volumen jer će nam volumen kasnije otežati obradu tijesta. Sveukupnu smjesu ponovno, ali kratko pomiješam jer se inače na stjenkama posude može još naći ostatka brašna. Cijelu smijesu stavljam na silikonsku podlogu, kratko mijesim i formiram kuglu. Nožem dijelim tijesto na dva dijela. Jedan dio tijesta koristim za dno tarta, a drugi dio tijesta koristim za strane tarta. Svaku kuglu tijesta zamotam u plastičnu foliju. Stavljam tijesto u hladnjak na hlađenje na 2 sata. U ovom slučaju bitno je da se poštiva vrijeme hlađenja i to iz više razloga. Prvo, da se sastojci dobro povežu. Drugo, da se gluten dalje ne oslobađa. Treće, da maslac bude ponovno čvrsti. I četvrto, da tijesto bude hladno, ali savitljivo. Karamel. Prije samoga procesa karamelizacije u malom loncu na laganoj vatri zagrijem 110 g vrhnje za šlag. Bitno je da vrhnje bude samo toplo, ali ne i vruće jer se na taj način sprječava da se šećer uhvati. Ako se ipak uhvati, nastaviti miješati dok se opet sve ne sjedinu u glatku konzistenciju. U mali lonac dodajem šećer, polagano ga rastapam. Tu i tamo potresem lonac, pričekam da se mali dio šećera ponovno utopi, pa onda dodam ponovno šećer. Kada se šećer počeo karamelizirati, sa silikonskom lopaticom počinjem lagano miješati. Pričekam da šećer promijeni boju iz zlatne u jantanu smeđu boju. Ako vam se tijekom miješanja uhvati šećer za lopaticu kao meni ili na sjenke lonca, bitno je da dalje miješate jer će se na kraju sve otopiti. Ja uvijek volim da šećer poprimi lijepu, svijetlu, ne pretjeranu smeđu boju. Otapaju se zadnji kristali šećera. Nakon što se šećer potpuno karamelizirao i poprimio lijepu smeđu boju, gasim vatru jer se na taj način zaustavlja proces karamelizacije jer će inače karamel nastaviti tamiti, bit će gorka ili se čak sve izgorjeti. Dodajem 10 g maslaca i miješam toliko dugo dok se maslac potpuno otopi. Nakon što se maslac dobro rastopio, dodajem malo po malo toplo vrhnje za šlag u stalno miješanje. Kada sam zadovoljna sa konzistencijom karamele, vrući lonac stavljam na silikonsku podlogu i pripremljenu karamelu izlijem u posudu otpornu na toplinu. Karamelu pokrijem sa plastičnom folijom i pustim da se ohladi. Konzistencija karamele bi trebala biti viskozna, ali ne i pretekuća. U ovome receptu pripremila sam karamel na suhi način, ali na svoj način, jer se ova vrsta suhe metode većinom koristi kod većih gramaža, ali je meni uvijek lakše i pritom sam sigurnija da mi ne izgori. Crumble. U samome početku za pripremu crumblea ili ti hrskavo tijesto zagrijem pećnicu na 175 stupnjeva.
U mikser stavljam 63 g bijeloga brašna, 63 g mljevenih lješnjaka, 63 g šećera i 2 g soli. Kratko uključim mikser i promiješam suhe sastojke na laganoj brzini. Dodajem 63 g maslaca sobne temperature i dobro sve umijesim dok se sastojci ne sjedine. Tu i tamo postružem ostatke sastojka koji su se zalijepili za stjenke zdjele. Ponovno uključim mikser i miksam toliko dugo dok se svi sastojci ne povežu. Pripremam pleh sa silikonskom podlogom. Pomoću prstiju tijesto ponovno umiješam. Pripremljeno tijesto mrvim u komadiće i stavljam na pripremljeni pleh. Tijesto pečem oko 20 minuta sve dok ne postane zlatno smeđe. Krajevi tijesta bi trebali biti hrskavi, ali u sredini mekani. Nakon pečenja ostavim tijesto da se ohladi. Pečene jabuke. Pomoću gulilice gulim 2 jabuke. Pomoću noža izvadim koštice i narežem jabuke na sitne kockice. Tijekom rezanja stavljam jabuke u posebnu zdjelu. Narezanim jabukama dodam 2 g soli i izmiješam. Sa ovim procesom sprječava se da jabuke postanu smeđe. Na laganoj vatri otapljam maslac, ali ne potpuno. Stavljam narezane jabuke i dobro sve promiješam. K jabukama dodajem 55 g smeđeg šećera, 3 g cimeta, 2 g đumbira u prahu. Sve sastojke dobro promiješam dok se ne sjedine. Režem limun na pola i pomoću prese za citruse istiskujem pola limuna. Ponovno dobro sve izmiješam. Poklopim lonac sa poklopcem, tu i tamo izmiješam i pustim da se jabuke kuhaju dok se šećer nešto ne otopi i ne postane sirupast. U ovome procesu ja sam jabuke kuhala nešto kraće, jer mi je bilo bitno da jabuke budu mekanije, ali pritom čvrste na dodir. Priprema i pečenje tarta. Prvi dio tijesta izvadim iz frižidera, pripremam silikonsku podlogu, posipam je sa brašnom i stavljam tijesto na podlogu. Koristim valjak za tijesto i pritom pazim da ne sniječim tijesto. Prije nego što sam počeo valjati tijesto, valjak sam namjestila na 2 mm debljine. Idealna debljina tijesta bi bila između 2 i 4 mm. Pošto radim samo sa jednom silikonskom podlogom, svaki puta kad sam osjetila da se ili da će se tijesto zalijepiti, pobrašila sam podlogu, a i također tijesto. Ako vam kod valjanja tijesto pukne, neka vas to ne opterećuje, samo dalje radite. Ako se tijesto lijepi ili je postalo toplo, a razlog je povišena temperatura tijesta, nemojte inzistirati, staviti tijesto u hladnjak na 15 minuta da se ohladi. U međuvremenu pripremam si pleh sa perforiranom podlogom. Za ovalni tart modlicama izrezujem 4 jednake podloge. Stavljam na pripremljeni pleh sa perforiranom podlogom. Stavljam tijesto ponovno u frižider da se ohladi. U ovome slučaju, nakon što sam modlicama istisnula tijesto, modlice sam morala odvojiti od tijesta jer sam zaboravila ih pripremiti. Hoću reći, namazati ih sa maslacem. Pošto sam sveukupno tijesto podijelila na 2 dijela, cijeli proces ću ponoviti 2 puta. Drugi dio tijesta ponovno vadim iz hladnjaka. Pripremam silikonsku podlogu. Pobrašnim je i stavljam ohlađeno tijesto na podlogu. Razvaljujem tijesto na debljinu 2 mm. Vrpce su mi potrebne za stranice od tarta. Zahvaljujući ravnalu sa nožem režem vrpce debljine 2,5 cm. Izrezane vrpce pokrijem sa papirom za pečenje i stavljam ih u hladnjak na 15 minuta. Dok se izrezano tijesto hladi, tek sada pripremam modlice, tako da ih dobro premažem sa maslacem. Kako sam prije napomenula, zaboravila sam ih prije pripremiti. Bitno je u cijelom procesu da se tart stisne sa modlom. A sada zastavimo tart. Vadim izrezano tijesto iz frižidera. Vraćam modle na izrezane podloge. Uzimam vrpcu po vrpcu tijesta i pomoću prstiju lagano pritišćem tijesto u stjenku modle, a pritom pazim da ga ne zdrobim. Kod ovoga procesa treba biti dosta nježan i brz. Bitno je da se tijesto ne prejako pritisne jer bi se pri tome izgubila početna debljina i kako se ne bi neravnomjerno peklo. Pripremljene modle ponovno stavljam u hladnjak na 15 minuta. Kada se tijesto ohladilo, nožem režem višak tijesta koje visi preko ruba prstena. U međuvremenu pečnicu zagrijem na 170 stupnjeva. Pripremljene prstene ponovno stavljam u hladnjak na hlađenje. Nakon hlađenja stavljam tartove u zagrijanu pečnicu i pečem oko 25 minuta. Tartovi bi trebali poprimiti zlatnu smeđu boju. Nakon pečenja vadim pečene tartove iz pečnice i ostavljam sa strane da se ohlade. Slaganje tarta.
Kada se ganaš stisnuo, tart, karamel i jabuke ohladile, bila sam spremna napuniti tart. Izvadila sam ganaš iz hladnjaka i premjestila u zdjelu za miksanje. Ganaš miksam u početku na laganoj brzini, tu i tamo promiješam. Povećavam brzinu i dalje miksam. Cijeli proces traje oko 4 do 5 minuta. Ganaš bi trebao biti lagan i prozračan. Izmiksani ganaš premještam u slastičarsku vrećicu i stavljam ga sa strane sve do upotrebe. Pripremljenu i ohlađenu karamelu stavljam u slastičarsku vrećicu, dok sa strane stoje već pripremljene jabuke i crumble. Pomoću ribeža ribam strane tarta. To možete vi učiniti, ako mislite da vam strane tarta nisu lijepe i nejednake. U 4 ohlađena tarta pomoću male žličice najprije stavljam hrskavi crumble, nakon toga u tarti špricavam izmiksani ganaš u bijele čokolade. Ako ste previše napunili tart, kao u mojem slučaju, pomoću lopatice za pečenje možete sastrugati ostatak ganaša. Očistim rubove tarta od ganaša. Da bi lakše u sredini špricao karamel, sa malom žlicom radim mali tunel. Išpricam karamel. Na vrhu tarta sa pincetom uredno stavljam pečene jabuke. U ovom slučaju stavila sam ih jako puno. Ovaj korak malo traje. Zato sam trebala pomoć žlice da ide brže. I za sam kraj, za dodatnu hrskavost i dekoraciju, stavljam ostatak crumblea. I evo, tart je gotov. U komentarima mi možete napisati kako vam se tart čini. I to bi bilo sve od mene za ovaj puta. Zabavite se i vidimo se sljedeći puta. Pusa!